Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večera s nama. U nastavku donosimo najvažnije vijesti s vašeg područja. Evo koje. Kako spriječiti kardiovaskularne bolesti koje su najčešći uzrok smrti u svijetu? O toj javnozdravstvenoj temi razgovaramo s doktorom Miodragom Benešom iz Zavoda za javno zdravstvo Sveti Rok Virovitičko-Podravske županije. Predstavljamo Snježanu Šimanović iz Čačinaca, kandidatkinju Virovitičko-Podravske županije na izboru za najuzorniju seosku ženu Hrvatske. Najbolji svjetski biciklisti prošli kroz Virovitičko-Podravsku županiju. Protutnjali i središtem Virovitice na prvoj etapi 6. izdanja prestižne biciklističke utrke CroRace. Uzroci su mnogi. Pušenje, dijabetes, visoki krvni tlak i pretilost, zagađenje zraka, kao i manje poznata stanja poput primjerice amiloidoze srca. Kardiovaskularne bolesti najčešći su uzrok smrti u svijetu, a za 520 milijuna ljudi koji s njima žive, pandemija bolesti COVID-19 posebno je teška jer su izloženi većem riziku od težih oblika bolesti. Sve su to teme o kojima progovaramo baš danas jer je Svjetski dan srca. Kolega Mihael Puljić o toj je važnoj javnozdravstvenoj problematici razgovarao s doktorom Miodragom Benešom iz Zavoda za javno zdravstvo Sveti Rok Virovitičko-Podravske županije. Doktor Beneš danas se obilježava Svjetski dan srca i to pod motom poveži se srcem. Za početak možemo prokomentirati činjenicu da su kardiovaskularne bolesti i dalje vodeći javnozdravstveni svjetski problem. Dobar dan svima. Da, kardiovaskularne bolesti su glavni uzrok smrtnosti već zadnjih 10 godina, ak ne i više, što se prate u modernom statistikom. Jednostavno, to je epidemija na svjetskoj razini, što zbog cigareta, što veći dio pučanstva puši, jednostavno što djeluje na koronarnu bolest srca, štećuje krvne žile, što zbog pretilosti u općoj populaciji koja kod nas doseže oko 20%, negdje 30% u dječjoj populaciji, pretilosti preuhranjenost i što zbog dijabetesa tipa 2, najčešće koji posljedica pretilosti i određenih drugih rijeđih uzroka. To sve kad kombinirate, dobijete to da naše stanovništvo umire od srčanih i moždanih, oko 500 ljudi na 100.000 u našoj županiji, incidencija uzroka smrtnosti, što je značajno više od, statistički značajno više od prosjeka Europske unije, jednostavno po smrtnosti od toga smo pri vrhu Europske unije i na tome treba puno raditi. Da budemo primjerice kao jedna Francuska, di to nije toliki problem jer što zbog prehrane, što zbog njihove vitkosti, što zbog više kretanja, jednostavno nemaju takvih problema, duže žive i kod nas se nažalost životni vijek smanjuje, znači djeca rođena ove godine i prošle godine imaju statistički značajno smanjen životni vijek nekad čak i do 4 godine od djece rođene u drugim zemljama Europske unije, što je značajno puno. Nabrali ste neke uzroke, odnosno što uzrokuje kardiovaskularne bolesti, kako se boriti protiv toga, odnosno kako održati srce zdravim? Postoji puno načina kako se boriti protiv ranog srčanog moždanog, što je najčešći uzrok smrtnosti. Jedno je zdrava prehrana, održavanje tjelesne mase unutar 25 do 30 body mass indeksa i jednostavno više kretanja što pozitivno djeluje na naš krvožilni sustav, te smanjeni unos alkohola u naše tijelo što dovodi do određenih srčanih bolesti tipa dilatativne kardiomiopatije, te posebno pušenje. Znači imamo tablicu kardiovaskularnih rizika gdje vi sve to kad spojite dobijete točno određeni rizik da ćete dobiti srčani ili moždani u sljedećih 10 godina, što u određenoj populaciji je čak i do 20%. Tako da treba se kretati, treba paziti šta jedete i treba ići redovne kod svog doktora na preglede. U slučaju prvih simptoma nekakvih boli u prsima, širenje boli u lijevu ruku, mučnine, povraćanja i nekakvih aritmija, treba ići svom doktoru obaviti kardiološke preglede i jednostavno biti ažuran u vezi toga. Sve to danas ste predstavili mještanima općine Sopje. Na koji način ste proveli u našoj županiji ovaj Svjetski dan srca?
Da, inače, Svjetski dan srca se obilježava većinom u većim sredinama, urbanim, no ove godine smo odlučili otići više prema ruralnom smjeru. Znači, i općina Sop je sa njezinim načelnikom Berislavom Andršom se tu veoma iskazala. Bili smo lijepo ugošteni, bilo je lijepo predavanje. Iza predavanja su patronažna služba je mjerila tlak i šećer. Znači, predavanje je bilo ovo što sam rekao o bolestima srca, kako spriječiti. I jednostavno, cilj nam je da što više idemo u zajednicu, znači prema što nam čini 50% stanovništva ruralna sredina, prema tim općinama, vršiti promociju zdravlja, educirati i njih, znači ne da bude samo Virovitica, Slatina, Pitomača i Orahovica, gradsko stanovništvo, nego ići i na selo gdje su nas sad vrhunski prihvatili i nadamo se da će uskoro sljedećih takvih promocija zdravlja biti u drugim općinama, što bi značajno pojačalo svijest, ukupnu svijest u našoj županiji o svim vrstama bolesti, uključujući kardiovaskularne. Doktor Beneš, hvala vam na razgovor. Hvala vama. Zaraza koronavirusom potvrđena je kod nove 1061 osobe u Hrvatskoj, a od posljedica zaraze 8 ih je umrlo u protekla 24 sata. U državi je ukupno aktivno 7100 slučajeva zaraze, a 738 zaraženih osoba je na bolničkom liječenju, od čega su 102 na respiratoru. U Virovitičko-podravskoj županiji 12 je novih slučajeva zaraze među 91 testiranom osobom. U općoj bolnici Virovitica hospitalizirano je 20 COVID pacijenata, među kojima su 2 osobe na respiratoru, a 3 su osobe s toga područja na respiratoru u osječkom KBC-u. Vodi je obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo na kojemu zajedno s dvojicom sinova obrađuje 25 hektara zemlje. Uzgaja razne domaće životinje, među kojima i koze, od čijeg mlijeka izrađuje ukusne i jedinstvene sireve. Udovica je i gotovo 3 desetljeća brine o kćeri s cerebralnom paralizom. Sve to Snježana Šimanović iz Čačinaca. Ona je kandidatkinja Virovitičko-podravske županije za najuzorniju seosku ženu Hrvatske, a za tu će se titulu s još 19 žena boriti na izboru koji se za 3 dana održava u Pitomači. Život je lijep, no ponekad sa sobom nosi teško breme. Dokazuje to priča ove hrabre, vrijedne i požrtvovne žene. Snježana je udovica i majka troje djece, a najmlađa od njih prikovana je za krevet. Svakodnevna borba ovo je ženi postala način života. Moja kćer ima cerebralnu paralizu od rođenja, ona ima 27 godina. Trudim se olakšati svaki njezin dan. Koliko god ja mogu. Ponosna sam na nju, na svaki njezin trud. A ponosna je i na svoja dva sina koji joj svakodnevno pomažu u poslovima. Obrađuju 25 hektara poljoprivrednih površina, uzgajaju autohtone voćne vrste, a osim kokoši, gusaka, pataka i zečeva, tu su i 22 koze. Divi me se kako uspjela držati sve pod, ajmo reći, sve konce u rukama, jer nije lagano. Stvarno nije lagano. Imamo 25 hektara zemlje, jako puno posla. Većinu toga ipak vučemo sami. On se više bazira na normalno na traktore, na zemlju što treba posijati, kad treba to, dakle, pripremiti zemljište za sijanje, za to. Ja više sam opet isključio, dakle, što bi se reklo, sav onaj ostatak, brinem se za štalu, za koze, za kuću, za financije, za plaćanje računa, kuhanje, prodaju, džemove, branje i tako dalje, sve što jedno gospodarstvo zahtjeva. Na ovom imanju sve se uzgaja na ekološki način. Živimo zapravo tako, ponajprije, jer to je isto jako važno, nije nam ekološka poljoprivreda za, naravno, uvijek je novac dobrodošla stvar, ali više je to za dušu. I ponajviše sam se i odlučila
kad sam rodila prvog sina i onda još kasnije kad se rodila kćer. Nekako sam se nadala i da ću isto s takvom iskrenom još pomoć nekako da ozdravi. Ali ako nisam je to uspjela da totalno ozdravi, bar sam hvala dragom Bogu ipak očuvala njezino zdravlje kroz sve ove godine. Upornost joj je, kako kaže, najveća vrlina. Ona joj je pomogla i u polaganju majstorskog ispita za slastičarku, pa sama osmišljava recepte jedinstvenih slastica. Tu su i kozji proizvodi s kojima se predstavlja na sajmovima. Naši proizvodi su izuzetno zdravi i izuzetno kvalitetni. Nemaju nikakvog mirisa, ali ja ne mogu nekoga uvjeriti da on to proba ako on to sam ne želi. Mogu jedino biti ponosna što sad polako ljudi prepoznaju kozje mlijeko. Zbog svega toga, kandidatura za izbor najuzornije hrvatske seoske žene bila je logičan slijed u Snježaninu životu. No, jako sam ponosan. Ima jako puno smisla za apsolutno sve, pogotovo za držanje tradicije. Jednostavno drži do toga. I čak samo kao kandidat, ja i očekujem da će i pobijediti. Izbor je to na kojemu će se ove godine u Pitomači predstaviti 19 žena iz cijele Hrvatske. Svaka od njih sa tradicijom svoga kraja. Sa očeve strane su mi iz Slatine, sa majčine iz Nove Bukovice. Moja, recimo, omama, samo ime znači vam to, bila je porijeklom Njemica. Onda bit će tu, dakle, svega onako što se sakupilo. Jedna druga baka sa Slatine strane govorila mađarski. On ne zna isto šta je bila, ali opet, dakle, nešto što je ostalo i mojoj obitelji i naravno što je u Slavoniji. Vi znate da je Slavonija bogata i sa tradicijom, i sa kolačima, i sa prerađevinama. Ja ću se potrudit ponijeti apsolutno sve, dakle i Slavoniju i Podravinu. Unatoč svim životnim nedaćama, nasmijana i vedra Snježana zasigurno je uzor. Ako nikome drugome, onda svojoj djeci, za koju, kako kaže, živi i iz dana u dan hrabro se bori. Za njih je ona već sada najuzornija seoska žena u Hrvatskoj. Šest etapa, 20 ekipa i više od 1000 km. Počelo je šesto izdanje Cro Race-a, prestižne biciklističke utrke kroz Hrvatsku koja je danas startala u Osijeku, a nakon prolaska od Varaždina pa sve do Makarske i Rapca završit će u nedjelju u Zagrebu. Danas su 134 biciklista na prvoj i najdužoj etapi od 237 km prošli i kroz Virovitičku Podravsku županiju. Ova je sportska atrakcija u Hrvatsku dovela najbolje svjetske bicikliste i biciklističke timove, a dobar je i turistički promotor naše zemlje jer će ova vrhunska sportska uzbuđenja i kadrovi Hrvatske u video prijenosima biti emitirani na 6 kontinenta. Vrijeme će sutra u unutrašnjosti biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, ujutro mjestimice magla, a sredinom dana ponegdje bit će vrlo malo kiše. Na večer i u noći na četvrtak na sjeveru-zapadu je izgledno jačeno oblačenje i češća kiša, a u noći će se proširiti na veći dio unutrašnjosti. Na Jadranu će biti uglavnom sunčano, prolazno s umjerenom na oblakom. Najniža jutarnja temperatura bit će između 9 i 14, na Jadranu od 15 do 20, a najviša dnevna između 22 i 27 Celzijevih stupnjeva, u gorju malo niža. Povoljan biometeorološki utjecaj u prvom dijelu dana slabit će tijekom dana. S približavanjem frontalnog poremećaja, osobito u sjeverozapadnim krajevima, kod osjetljivijih meteoropata i kroničnih bolesnika mogu se javiti umor, glavobolja i poteškoće sa snom u noći na četvrtak. A u četvrtak će biti promjenjivo, u unutrašnjosti pretežno oblačno. Glavnina kiše past će u prvom dijelu dana ponajprije u unutrašnjosti. Od petka je izgledno stabilnije i sunčanije, osobito na Jadranu. Ujutro će u unutrašnjosti biti mjestimice magla. U četvrtak razmjerno vjetrovito uz umjeren sjeveroistočni i sjeverni vjetar, na Jadranu umjerena i jaka bura pod Velebitom s olujnim udarima.
U petak će vjetar oslabjeti, a u subotu će mjestimice zapuhati umjeren jugoistočni i istočni na Jadranu i jugozapadnjak. Temperatura zraka bit će u blagom padu, a dnevna na kopnu ponegdje malo viša. S vremenskom prognozom stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji, i do sutra. Lijep pozdrav!